Bok ljudi, Danči DJ ovdje i danas sam odlučio pri školi napraviti ovaj jedan kratki update u kojemu ću malo ovoga reći što se tiče ovih nekih stvari, što se tiče uploadanja igrica koje uploadamo. Znači, ko što ste primijetili, sada trenutačno imamo dosta gameplaya, ali ovoga nemamo sad toliko završenih igrica i ovoga htio bih napomenuti samo što se tiče ovoga moga Minecraft Fallouta, Fallout map. Imao sam što se tiče te mape nekih poteškoća, pa zbog toga neće doći ove druge epizode za njega. No ovoga, što se tiče nekih igrica, sad ćemo stvarno potruditi se da ih pređemo do kraja. Recimo Mabriko će već još malo preći ovu Climb to Heaven mapu, ja ću ovaj Star Wars najvjerojatnije snimiti do kraja. Ali što se tiče tih nekih igrica, stvarno ovoga, oprostite zbog tih stvari, kao što nismo neki, radili smo let's play, ali nismo prešli do kraja, što mogu vam sad jamčiti da ćemo staviti igrice koje ćemo preći do kraja, mislim da malo previše govorim to. Ali uglavnom to sam htio da znate i što se tiče ovog Fallouta, ako ste htjeli vidjeti part 2, oprostite, to stvarno sam imao nekih tehničkih poteškoća sa tom mapom. I ovoga, da, upravo tražim neku novu mapu, znači za snimanje, a ta nova mapa će najvjerojatnije biti ovaj Assassin's Creep. Mislim da je to neka dobra mapa, pa će najvjerojatnije to snimiti. Da, to sam samo htio napomenuti što se tiče tih nekih stvari o tim igricama, znači koje nismo prešli do kraja i sve to. I moje Fallout mape, ako ste očekivali part 2, to sam mislio da bi stvarno bilo pravedno da znate, pošto razumijete, već dugo stoji prije mjesec dana, kao što možete vidjeti, sam uploadao. Ali uglavnom, sad stvarno, Briko i ja smo odlučili, znači, stvarno, sad ću se malo još više potruditi, ako se čuo, Briko vam je rekao ono moju ideju što se tiče uploadanja, očekujte sve, znači 10 videa što se tiče jednog tjedna, 10 videa, mislim da je to sasvim prilično dobra brojka i da, htio sam da znate neke stvari o tome. I da ljudi, bok, to bi bilo to stvarno sad za danas.